Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dvije riječi sve bi stalo, kada pričala bi ti. Ono sve što znaš o meni, to i drugi ljudi znaju, što mi ruku samo daju ili na pozdrav mahnute. U proteklih 100 godina ulagali smo u ideje koje su mijenjale naš svijet. I to je ono što ostavljamo za budućnost. Naših prvih 100 godina zajedno. Zagrebačka banka.